prisluškivanje. Došli u svijet prirode. Sigurno se pitate što ja to radim. U potrazi sam za pričom. Kako? Vrlo jednostavno. Ova antena koju držim u zraku prima signal sa odašiljača pričvršćenog ogrlicom životinje oko vrata. Kroz ovaj uređaj, taj se signal pretvara u zvuk koji čujemo. A što smo teritoriju životinje bliže, zvuk se mijenja. Tada ćemo uključiti kameru i uživati u avanturi koju taj ekosustav priča. Evo, nismo se ni pomakli, a stigli smo blizu nečeg. Nalazimo se u neposrednoj blizini krda bijelog nosoroga. Starim indijanskim trikom provjerio sam jesmo li im niz vjetar kako nas ne bi namirisali. Sada samo moramo biti vrlo, vrlo tihi. Fascinantan prizor selidbe, krda antilopa i zebra. Sljedeći kišu prelaze ogromna prostranstva u potrazi za sočnim mladim izdancima trave. Put je to na kojem nastaju partnerstva i odrastaju novi naraštaji. Put prepun opasnosti dok kroče teritorijima afričkih predatora. Među desecima milijuna jedinki odabrali smo jednu, mladu Thompsonovu gazelu, koja će nam ispričati ovaj lijep i surov, ali nadasve uzbudljiv ciklus života savane. Thank you.
Nakon višemjesečne potrage, pronašli smo ga. Ovo je Ruspolis turaco, vrlo rijetka afrička ptica. Rijetka je naravno zbog nas, ljudi, naše potrebe da uništimo svaki kutak nedirnute prirode. No rijetka je i zbog jedinstvenog prirodnog pigmenta, kojim je prekriveno njeno šareno perje. Pažljivo ću uzeti kameru u ruke te snimiti ovog ljepotana i spektakl njegovih boja u punom sjaju. Strvinari, kakve fascinantne ptice, nevjerojatnih sposobnosti, ukratko istinski vladari savane. Smjestimo se ugodno te uživajmo u priči Gipsa Afrikanusa. Tekst čitao Miljenko Kokot. Obrada Ater Studio. Doviđenja.